Boro Prpoš je najpoznatiji slikar iz Gradiške. Nalazimo se ispred jedne od brojnih njegovih kompozicija. Boro, kako vi doživljavate i kako objašnjavate kompoziciju ovdje u centru Gradiške ispred koje se nalazimo? Ja sam izradio 60 kompozicija u Europi i mislio sam da ću, kad dođem u svoj narod, napraviti još 60. Bio sam mlad, imao sam lijepu namjeru da kulturno povučem svoj narod korak dalje. Međutim, stvari su krenule naopako. Ja sam napravio skromnih dvije kompozicije. Ova kompozicija predstavlja Ljevče polje. Primjer, kompozicija u Domu kulture predstavlja baletnu scenu. To je moj najsitniji doprinos ovom čudnom svijetu. Ovo je čudan svijet. Ovaj svijet kao da neće da napreduje. Kao da ne mari. Indolentan prema svemu što bi trebalo da mu nešto znači. Pitam se koja bi bila moja umjetnost prići tom svijetu. Kako bi ga mogao povući, kako bi ga mogao produhoviti. Kako? Jednostavno, mislim da sam odustao. Planina Kozara, zapravo vaš zavičaj i drugi svjetski rat, ranjeno djetinjstvo su svojevrsna vaša sudbina koja se prepoznaje i u sferi umjetnosti. Kozara i Prosara su dvije sestra. Moja kolijevka djetinjstva, moja nesreća u kojoj sam doživio dio ubistva porodice, drugi dio sam doživio u Jasenovcu. Ubili su me na kraju i najmlađeg brata od 3 godine. Ja sam prihvatio bratstvo i jedinstvo, bio sam oduševljen idejom da više ne ratujemo, da se ne mrzimo. Dokazao sam to svojim ponašanjem u dječjim domovima, internatima, školovanje, dalje. Sve mi je bilo manje važno nego baš onaj pravi odnos između naroda. Ovo što se sada dešava, ovo je stil ludaka. Tu nema više u nikom smislu naroda. To je nešto čudno. Rođeni ste u selu Sovjak. Odatle je nedavno dopremljena jedna vaša kompozicija, Balet u staklu, i to je izazvalo veliko interesovanje u Gradišci i okolini. Kako ste vi to doživjeli? To me jako čudi da je izazvalo interesovanje. Jer upravo sam govorio o indolenciji moga naroda, o nemaru, o nezainteresovanosti, ali evo, ovo je bilo jako toplo prihvaćeno i malo me ohrabrilo. Ohrabrilo me nakon dugo godina razočaranja. Ima li napokon umjetnost mjesta u životima svih nas? Gdje je ta mjesta, gdje je ta uloga? Umjetnost još uvijek traži mjesto. Traga za svojim mjestom, traga za uvažavanjem. Ispada da je raditi na umjetnosti manje više, kako da kažem, ponižen posao. Mnoge se stvari više razumiju, nekako je narodu bliže razumiti i drogu, i opšti haos ponašanja svakodnevnog, ponašanja u lokalima, ponašanja u kućama, ponašanja na ulici. Ima toliko toga što bi trebalo popraviti, što bi trebalo napraviti, nema s kim. Tako da umjetnost lavira između zla i gluposti.